Nalazimo se na području općine Donji Lapac, čijim dijelom prolazi prekrasna rijeka Una. Jedinstveni dragulj prirode kojeg treba pokazati cijelom svijetu, ali istodobno i zaštititi. Lijep pozdrav, poštovani gledatelji. Iza naših leđa predivna rijeka Una. U blizini negdje čuje se i huk prekrasnog štrbačkog buka. Sve više turista, logično jer ovo je jedan biser prirode, ali kojeg naravno treba i zaštititi. O tome brinu i razmišljaju i ljudi iz općine Donji Lapac, točnije načelnik Ilija Obradović, koji će nam u idućim minutama reći svoje mišljenje o tome kako tu prirodu, prekrasan prirodni dragulj, što bolje zaštititi. Gospodine Obradović, lijep pozdrav. Lijep pozdrav vama i dobro nam došli u ovu netaknutu prirodu. Evo, hvala. Da čujemo vaše mišljenje o tome. Pa gledajte, ovo nije ništa novo, znači ovo već traje nekoliko godina, odnosno 15 godina imamo inicijativu da se ovaj prostor, prekrasni prostor kanjona Une, gdje se nalazi najljepši po meni slap u regiji, to je Štrbački buk, da se dobije svoj stepen zaštite. I u ranijem periodu naša inicijativa je prvenstveno išla prema Ministarstvu zaštite prirode kako bi inicirali da se ovaj prostor zaštiti u jednom pravcu nacionalnog parka ili parka prirode. Kako u tom nekom prošlom vremenu nije bilo dovoljno razumijevanja za naše inicijative od resornog ministarstva i tijela države, mi smo se zadnjih par godina, 2-3 godine usredotočili na neke lokalne regionalne snage. Kad kažem regionalne, mislim na županijske, županiju Župana i javnu ustanovu zaštite prirode Ličko-senjske županije, koja je zaista zadnje 2 godine za pohvaliti svojim angažmanom i radom na prostoru Ličko-senjske županije, pa tako i ovdje kod nas u lokalu, sa njima smo zajedno organizirali priču i izrade svih potrebnih elaborata, to jest javna ustanova je odradila sve potrebne elaborate za dobivanje prethodne suglasnosti od Ministarstva sada gospodarstva, Uprave za zaštitu prirode, kako bi se ovaj prostor zaštitio u formi regionalnog parka. Što po svim indicijama i iz ministarstva i od županije je izgledno da ćemo uspjeti ostvariti u narednih godinu dana. Sa tim želimo naravno zaštititi ovaj prostor, sačuvati ga u njegovu prirodnu ljepotu, ali isto tako sa dobivanjem svoje forme napraviti jednu novu turističku destinaciju koja će imati 2 segmenta: da očuva prirodu, ali isto tako i da valorizira, da stvori novu turističku destinaciju. Vjerujem sa ovoga mjesta da, budući da nadležne državne institucije su u zadnje vrijeme puno svjesnije činjenice i uzurpacije lokaliteta samog Štrbačkog buka, da će u ovome procesu i ta imovinsko-pravna zavrzlama na Štrbačkom buku biti razriješena, čime će se definitivno stvoriti svi preduvjeti da se ovdje stvara jedna kontrolirana turistička destinacija. Hvala vam puno na razgovoru i puno uspjeha u tim nastojanjima. Hvala što ste nas doveli na ovo prekrasno područje. Hvala vama i vidimo se ponovo. Može, toliko poštovani gledatelji u ovoj epizodi Đira Donji Lapac, www.đirtelevizija.com, mjesto gdje možete pogledati ovu i sve ostale epizode iz ove općine. Lijep pozdrav!